Zahvaljujem. Evo, pozdrav svima. Kao što je Ivana spomenula, sutra obilježavamo Međunarodni dan borbe protiv siromaštva i socijalne isključenosti. I zato je danas uistinu važno da govorimo kako danas ljudi u Hrvatskoj stvarno žive. Dakle, stvarno žive pored ovih ekonomskih indikatora koji smo čuli od premijera. Danas je važno da govorimo o tome da li je ova vlada napravila dovoljno da smanji siromaštvo. Moramo govoriti o tome tko je u Hrvatskoj imao korist od rasta BDP-a, tko je imao korist od rasta gospodarstva, a tko u Hrvatskoj jedva spaja kraj s krajem. Hrvatska je danas, nažalost, postala zemlja sve većih nejednakosti, postala je zemlja sve većeg siromaštva i to itekako ima veze s HDZ-om, jer je to itekako posljedica ekonomskog modela HDZ-a. Ono što želim istaknuti je da je u zadnjih 8 godina, od kad je HDZ na vlasti, govorimo dakle od 2016. do danas, se povećao broj starijih osoba koje žive na rubu siromaštva. Dakle, kao što je Ivana rekla, on je porastao precizno s 26,5 na 34,8% i danas svaki treći umirovljenik živi na rubu siromaštva, živi u stvarnom siromaštvu, živi s malim mirovinama, živi sa skupom cijenom hrane i sa skupom cijenom usluga, kao što znamo, su domovi za starije postali. Isto tako, u zadnjih 8 godina, otkad je HDZ na vlasti, opća stopa siromaštva nije se smanjila, nego je ostala praktički ista. Gotovo svaka peta osoba u Hrvatskoj danas živi u riziku siromaštva. I to unatoč tome što je, kako smo čuli od premijera i od vlade, BDP rastao. E sad, moje pitanje, ja mislim da je ključno pitanje koje danas moramo postaviti, zašto u tih 8 godina mandata i koliko je BDP rastao, HDZ nije uspio smanjiti siromaštvo i nije uspio smanjiti nejednakost. Dakle, unatoč rastu BDP-a i unatoč rastu gospodarstva koje se spominje. Za koga je rastao taj BDP i tko je od njega imao koristi? Ono što mi tvrdimo je da država nije dovoljno napravila da u ovoj inflaciji uzme onima koji imaju najviše i da da onima koji imaju najmanje. U ovoj inflaciji, kao što je Ivana spomenula, najveći dobitnici jesu krupni kapital, jesu banke, a najveći gubitnici su radnici, a pogotovo su najveći gubitnici umirovljenici koji u Hrvatskoj jedva spajaju kraj s krajem. Mi smo predlagali neke ključne mjere i još uvijek predlažemo mjere kojima možemo smanjiti siromaštvo i socijalnu isključenost. Ja ću sad spomenuti samo neke od njih koje mislim da su jako bitne i da se mogu zapravo relativno brzo i uvesti za koje imamo konkretne prijedloge. Prva stvar, mi smo predlagali, znate naš prijedlog, da Hrvatska uvede porez na ekstra profit bankama i predlagali smo da se ta ekstra profit uloži u povećanje mirovina i socijalnih usluga. Mislim da to ne treba dalje objašnjavati, s obzirom da smo govorili koliko je, da se de facto skoro pa udvostručila dobit banaka u Hrvatskoj. Drugo, predlažemo stvarno povećanje mirovina, ne pomoću dodataka, ne pomoću prigodnih predizbornih dosjetki, nego sistemsko i trajno povećanje mirovina. Model imamo, a o njemu će govoriti gospodin Bakić. Treće, mi predlažemo već duže vremena da se uvede univerzalni dječji doplatak u Hrvatskoj, jer je to najbolji način da se smanji dječje siromaštvo. Univerzalni dječji doplatak već ima oko polovica zemalja Europske unije i ja vas podsjećam da je vlada u predizbornoj kampanji obećavala da će dječji doplatak obuhvatiti oko 500.000 djece. Međutim, pogledajte samo statistiku danas, pogledajte zadnje isplate. Danas on obuhvaća puno manje, obuhvaća oko 318.000 djece, konkretno 318.272 djece. Četvrto, ono što smo predlagali jesu socijalne naknade koje se moraju povećavati i koje se moraju usklađivati s rastom troškova života. Sada se one dižu sporadično, vrlo često pred izbore, a ne iz godine u godinu i zbog toga imamo ljude koji nam stalno ispadaju iz cenzusa i koji stalno gube zapravo naknade i koji su onda stalno u riziku od siromaštva. Četvrto i naša vrlo, vrlo bitna točka je da možemo od svog osnivanja upozorava na stambenu krizu i predlaže modele priuštivog stanovanja. Ono što možemo najaviti
i što smo već najavili je da ćemo predložiti izmjenu Zakona o najmu stanova kako bi se konačno zaštitili podstanari i kako bi se konačno stalo na kraj ovom suludom dizanju cijena najma. I peto, ono što je ključno za smanjenje siromaštva, i to je posljednje, su dostojanstvene plaće i uvjeti rada. To je tema koja će nam biti jedna od ključnih tema u ovom mandatu. I mi smatramo da se uz samo povećanje minimalne plaće, minimalna plaća treba računati prema košarici troškova života koju bi trebali dogovarati socijalni partneri. Inzistirat ćemo na planu širenja granskog kolektivnog pregovaranja, jer jako dobro znamo da u privatnom sektoru nemamo dovoljno kolektivnih ugovora i da tamo plaće nisu baš tako sjajne i da je to jedno područje koje se može rješavati, naravno, dugoročno rastom produktivnosti, prelaskom na zelenu tranziciju, međutim, kolektivni ugovori su jedan ključan način dizanja cijene rada i dizanja plaća te jačanja sindikata. I u tom smislu inzistirat ćemo naravno na poštivanju i zaštiti radničkih prava koja se vrlo često krše i znamo da danas imamo brojna nesigurna zanimanja, a pogotovo u novim oblicima rada kao što je to platformski rad. Često se tu govori o stranim radnicima, međutim to je zapravo platformski rad i to su novi oblici rada i to su naravno strani radnici koje moramo zaštititi kao što moramo zaštititi sve radnike u Hrvatskoj i njihove uvjete rada. Evo, a sad ću dati gospodinu Bakiću da nešto više kaže o našem programu za mirovine.